U školi ima, evo, mi smo bili u prilici da se družimo sa našim drugarima u školama cvjećarske sekcije, gdje oni uređuju svoja dvorišta, ali nije biti samo urijeti dvorište, nego to i čuvati. Naravno. I ono što vide u našem gradu, također čuvati, a ne uništavati kao što smo imali priliku i vidjeti na par mjesta u našem gradu. Da, ja sam, eto, spomenut ću, prošle godine bila je idejni tvorac projekta izletišta na Ljuštaku, gdje sam stvarno u Puračiću. Da. Dakle, radi se o ovoj površini gdje su radove. Ja prvi put kad sam došla tamo, to je bila jedna totalno zapuštena površina. Onako, pričali su mi, ti tu trebaš napraviti projekat izletišta, nešto. Ja sam onako gledala, ma mislim, napravit ću, ali kako će se to sad? I kad sam pitala ko će izvoditi te radove, rekli su mi, pa članovi kuda Puračić. Meni je to bilo onako, kako će sad on to, jer mislim, mislila sam u stvari da ovi s kojim sam razgovarala nemaju predstav koji je to obim posla i šta tu sve treba uraditi, pa kako će to sad sama djeca. Međutim, prvi put kad sam došla na teren, kad smo došli onako da sadimo, stvarno sam ostala, što kažu, narodu zabezeknuta, i do dan danas sam zabezeknuta. Kako su oni to sve uspjeli izvesti, kako stvari održavaju. U stvari, tek sad to poprima neke razmjere prave, jel, nakon godinu evo dana, i ja se nadam i u budućem periodu. Tako da, recimo, tu sam imala priliku vidjeti djecu od 5-6 godina koja nisu normalno sposobna da sad sade ili nešto. Ali oni onako hodaju, kupe to smeće koje ostaje iza sadnica, ne znam ni ja. Uključeni su maksimalno koliko mogu biti. I oni to stvarno čuvaju, evo, kroz vrijeme, i ja se nadam i u budućem periodu. Tako da, to je neki možda primjer kako treba. Ne kažem da, naravno, u ovim školama toga nema, mislim, vjerovatno ima, pretpostavljam, ali treba stvarno djecu što više približiti prirodi, nekako se, kako ovo sve modernije društvo, jel, i nekako, ajde, svi kažu, globalizacija, nekako se udaljavamo od te prirode, a upravo kontra trebamo, jel. Eto, imali smo ove godine, zapravo prošle godine, i te poplave koje su nas onako upozorile da treba to malo pomnije sve posmatrati, tako da, eto, tu su neki momenti koji treba sigurno malo više obrati pažnje na njih.